Jesi zadovoljna sa smještajem? Da. Ovo je kao botanička, neka oaza divlja, a opet toliko prirodna. Evo ovako to izgleda. I recite da li nama nešto treba osim ovoga. Ako kažemo da ovdje imamo jedan ledomat koji nam pravi led, imamo ovdje glavnu trpezariju, a ovdje imamo znači ovaj vrt kao terasa, priroda Mislim, znate šta mislim reći. A sad idemo kuda? Idemo pokazati samo jedan mali dio plažice. Gle Maru. Nije razigran totalno. Opa. Ja ću kod ti sa šapicom. Ajde, bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Pa naučit ću ja plivat. Pa znao plivat. Kupat se. Op. Op, op, op. Neko se uspio popest, ja ne mogu vjerovati. Ajde još jednom. Neću mi dosta sad. Dok smo obilazili Pelješac, odlučili smo nekoliko dana provesti u Žuljani, malom mjestu na južnoj strani poluotoka. Ovo je destinacija koja nije za svakoga, ali upravo zato ima svoju posebnu čar. Sve do izgradnje Pelješkog mosta, Pelješac je bio znatno manje posjećen jer se uglavnom dolazilo trajektom ili dugom cestom preko kopna. Danas je dolazak puno jednostavniji, pa svake godine sve više ljudi otkriva ovaj dio Hrvatske. Mi smo odsjeli u kampu Vučine. To je mali obiteljski kamp bez velikih sadržaja i luksuza, ali upravo je to njegova najveća vrijednost. Ovdje dolazite zbog mira, prirode i mora, a ne zbog bazena, animacije ili velikih restorana. Plaža Vučine jedna je od najljepših na Pelješcu. More je nevjerojatno čisto, tirkizne boje, a pogled iz zraka najbolje pokazuje koliko je ovaj kraj poseban. Ono što mi se posebno sviđa jest činjenica da priroda ovdje nije pretvorena u beton. Prilazi plažama ostali su gotovo onakvi kakvi su bili desetljećima. Staze prolaze kroz borovu šumu i makiju, a kamen i stijene nisu uređeni do neprepoznatljivosti. Kada ovdje hodate, imate osjećaj da ste u prirodi, a ne u turističkom resoru. I upravo bih volio da tako ostane. Naravno da svi želimo malo više komfora, ali kada bi se ovdje izgradili veliki hoteli, asfaltirali svi putevi i uredio svaki metar obale, izgubilo bi se ono zbog čega ljudi uopće ovdje dolaze. Ako planirate doći kamperom, dobro je znati još jednu stvar. U srcu sezone, kada je kamp pun, može doći do pada napona električne energije. Mi smo to primijetili na radu hladnjaka i ventilatora. Zato je dobro ako imate mogućnost koristiti hladnjak na plin. To nije mana samo ovog kampa, to se zna dogoditi mnogim manjim kampovima uz more kada je potrošnja električne energije velika.
Žuljana ima i zanimljivu povijest. Stoljećima je bila ribarsko mjesto, a okolna brda poznata su po vinogradima iz kojih dolaze neke od najpoznatijih peljeških vina. U okolici se nalaze ostaci stare vila Rustika u Žuljani, što pokazuje da je ovo područje bilo naseljeno još u rimsko doba. Ako tražite mjesto za odmor, uz kristalno čisto more, bez buke, velikih hotela i gužve na svakom koraku, onda bi Žuljana mogla biti upravo ono što tražite. Mi smo ovdje stvarno uživali, napunili baterije i sada nastavljamo dalje prema sljedećoj destinaciji. Nažalost, uz sve ljepote koje Žuljana nudi, postoji druga strana priče. Tijekom sezone ovdje dolazi veliki broj jednodnevnih posjetitelja. Većina uživa u prirodi i puštuje ovo mjesto. Ali uvijek se nađu pojedinci koji iza sebe ostavljaju smeće, lože vatru na plaži ili se ponašaju kao da je ovakva priroda nešto što će zauvijek ostati bez obzira na naše postupke. A upravo je suprotno, ovakva mjesta su pravi dragulj i trebali bismo ih čuvati puno više nego uređene gradske plaže. Priroda nam je ovdje dala nešto posebno, a na nama je da to sačuvamo za buduće generacije. Iskreno se nadam da će Žuljana i ovaj dio Pelješca i u godinama koje dolaze ostati ovako posebni. Da će se razvijati smjerom bez pretjerane betonizacije i bez uništavanja onoga zbog čega ljudi ovamo dolaze. Jer upravo ova netaknuta priroda, kristalno čisto more i mir koji se ovdje može pronaći najveća su vrijednost ovog mjesta. Ako svatko od nas ponese svoje smeće, poštuje prirodu i ostavi ovo mjesto ovakvim kakvo je zatekao, postoji velika šansa da će se i za 10, 20 i 50 godina Žuljana izgledati jednako čarobno kao danas. A to bi po meni bila najveća pobjeda.